Puno su već pokazale odbojkašice Osijeka na startu nove sezone Super lige, gdje smo i spominjali kako imaju do sada najmlađu ekipu u povijesti u najjačem rangu natjecanja. Djevojke sve mahom tinejdžerice, tako su i u dvorani Jug dočekale ekipu Marina Kaštele, koja je u Osijek došla sa sve 4 pobjede iz 4 kola i koja ima cilj osvajanje naslova prvaka Hrvatske. Gošće u plavim majicama nisu imale težak posao. Iako su domaće djevojke pružile dobar otpor u drugom i trećem setu, gdje su osvojile 19 poena, a u prvom samo 15. Osječanke su ostale na 7. mjestu sa 6 osvojenih bodova, dok je ekipa Marina Kaštele sama na vrhu sa istim brojem bodova kao i Zagrebačka Mladost, koja pak ima lošiju set razliku. U sljedećem kolu Osječanke gostuju kod ekipe Brda u gostima, pa dočekuju Dubrovnik u Osijeku, i to su ekipe s dna ljestvice, gdje bi se mogle tražiti nove pobjede ili bodovi.